Gledate vijesti grada Otočca. Poštovani i cijenjeni antifašistički borci i antifašisti, poštovani izaslanici predsjednika Republike Hrvatske i predsjednika Vlade Republike Hrvatske, poštovani dame i gospodo, domaćini otočanke i otočani. Čast mi je, ali i velika radost, biti ovdje s vama u povodu obilježavanja 70. obljetnice prvog zasjedanja Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Hrvatske. Prije nego što prijeđem na povijesne činjenice, dozvolite mi da obavim jednu vrlo ugodnu dužnost. Predsjednik Republike Hrvatske, dr. Ivo Josipović, nije u mogućnosti da vam osobno zahvali vama, borcima i antifašistima, vama otočanima, pa je mene zamolio da vam izručim srdačne, iskrene pozdrave i čestitke, što je vrelo, vrelo slobode, zavnojevsko vrelo ovdje u Otoču održano 1943. godine. Dakle, ovdje se zaista prije 70 godina rodio Sabor moderne Hrvatske države. Na ovom mjestu postavljene su temelji državnosti iz kojih je izrasla današnja neovisna, europska i demokratska Republika Hrvatska. Zato je za mene velika čast da mogu predstavljati Hrvatski sabor u prigodi obilježavanja 70. obljetnice njegovog ponovnog rođenja, nakon što je pune 24 godine bio ušutkan u Kraljevini SHS, a potom pod ustaškim režimom. Istodobno, biti predsjednikom Hrvatskog sabora baš u ovom trenutku proslave 70. obljetnice znači i veliku odgovornost. Ta odgovornost proizilazi upravo iz dubokog poštivanja prema odlukama ZAVNOH-a i iz želje da se očuva tradicija, da se nastavi graditi na njihovim zavnojevskim vrijednostima. A najveća od svih vrijednosti koje nam je donijelo prvo zasjedanje ZAVNOH-a bilo je pravo naroda na njegovo samoopredjeljenje. U tom pogledu ZAVNOH, nadovezujući se na najveće vrijednosti prijašnjih sabora, u cijelosti ispunio svoju državotvornu i predstavničku ulogu. Prvo zasjedanje ZAVNOH-a jasno je izrazilo težnju građana Hrvatske, bez obzira na njihovu nacionalnost, da živi u miru i slobodi. Isto tako, odlučno je odbacilo jugoslavenski centralizam, kao i sve oblike fašizma, nacizma, braneći tako pravo hrvatskog naroda da živi svoj na svome, pravo naroda na vlastitu državu. Tako su već na prvom zasjedanju ZAVNOH-a, i to u jeku rata, izražene stoljetne težnje hrvatskog naroda za slobodom od svake tuđinske vlasti i pokušaja da se zatre njegov jezik, njegova kultura, njegovi običaj, sve ono što čini njegov identitet. U proglasu narodima Hrvatske, koji je upućen sa prvog zasjedanja ZAVNOH-a, ZAVNOH je pozvao na borbu za oslobođenje od tuđinske vlasti. Na tu borbu pozvao je i braću Hrvata Istre, Zadra, Rijeke i Jadranskih otoka. ZAVNOH je 20. rujna 1943. godine svojom odlukom o priključenju Istre, Rijeke, Zadra i ostalih okupiranih krajeva Hrvatske potvrdio odluku Okružnog narodno-oslobodilačkog odbora za Istru i sjedinjenju. Istom odlukom su tada proglašeni ništavnim ugovori Kraljevine Jugoslavije i NDH sa Italijom, kojima su Istra i drugi krajevi pripadali Italiji. A talijanskoj manjini ZAVNOH je zajamčio pravo na autonomiju. Na drugom zasjedanju AVNOJ-a, koje je održano
u Plaškom 12. do 15. listopada 1943. godine. Također prije 70 godina donesen je proglas o vraćanju Hrvatskoj Istre, Zadra, otoka i drugih teritorija pod talijanskom okupacijom, čime je potvrđena odluka izvršnog odbora ZAVNOH-a od 20. rujna 1943. o priključenju svih dijelova Hrvatske koji su prema rimskim ugovorima iz 1941. bili pripali Italiji. Prigoda je da se prisjetimo i trećeg zasjedanja ZAVNOH-a u Topuskom 8. do 9. svibnja 1944. godine, na kojem je ZAVNOH proglašen vrhovnim, zakonodavnim i izvršnim predstavničkim tijelom, najvišim organom državne vlasti demokratske Hrvatske. Donesena je odluka o pristupanju Hrvatske u federativnu Jugoslaviju na temelju prava na samoodređenje. Najveća snaga partizanskog pokreta, naročito u Hrvatskoj gdje je on bio među najmasovnijim u Europi, iznikla je upravo iz njegovog domoljublja koje je zemlju i dovelo do pobjede nad okupatorima i domaćim izdajnicima. Hrvatski partizanski pokret zavrjeđuje naše puno poštivanje i divljenje upravo zato što je imao tu visoku vrijednost i sposobnost da osluškuje bilo vlastitog naroda, ali da istodobno prati razvoj na međunarodnoj političkoj sceni. Jer upravo pravo naroda na samoodređenje proklamirali su upravo antifašistički saveznici kao jedno od osnovnih načela uređenja modernog svijeta. Stoga je pravo naroda na samoodređenje ugrađeno u najvažnije dokumente Ujedinjenih naroda. Koliko je pravo naroda na samoopredjeljenje na obnovu njegovog suvereniteta kao najvažnijeg temelja slobode bilo na srcu hrvatskim partizanima, govori nam i podatak da je na drugom zasjedanju ZAVNOH-a tadašnji sekretar SKKPH Andrija Hebrang dobio jednoglasnu podršku za svoj govor u kojem je inzistirao na federalnom uređenju Jugoslavije, tako da ona svakom narodu osigura njegovu nacionalna prava, nacionalnu slobodu i samostalnost. Gospodje i gospodo, potrebno je posebno naglasiti da su odluke ZAVNOH-a imale presudno dalekosežno značenje u obrani hrvatske državnosti. One su bile ustavno-pravni temelj suvremene Republike Hrvatske. Republika Hrvatska je u izvorišnim osnovama, to je već prethodnici rekli, svog prvog ustava jasno naznačila da svoju državnost u vremenu Drugog svjetskog rata temelji na narodno-oslobodilačkoj borbi i odlukama Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Hrvatske i stvaranja federativne države Hrvatske. A to je bilo nasuprot proglašenja nezavisne države Hrvatske. Ta vrijednost u usporedbi posebno ističe partizanski pokret i antifašističku borbu. Odluke ZAVNOH-a bile su onaj presudni argument, onaj jezičac na vagi koji je tijekom obrane od velikosrpske agresije u Domovinskom ratu Hrvatskoj donio dugo priželjkivanu punu samostalnost i neovisnost, ali i međunarodni ugled, međunarodno priznanje u njenim republičkim granicama. Hrvatska se svoje antifašističke prošlosti nikada nije odrekla, naprotiv. Današnje prisjećanje na prvo zasjedanje ZAVNOH-a kao preteče današnjeg Hrvatskog sabora pokazuje nam da je taj dio hrvatske povijesti važan, odlučan, presudan i trebamo se ponositi, isticati, učiti iz njega i za budućnost čuvati sve što je u njemu dobro i pozitivno. Jer sloboda jednom izvorana ne znači da je zauvijek ostvarena. Sloboda je kao biljka, kao cvijet, o njoj treba stalno misliti, treba je čuvati od nametnika i njegovati, hraniti, podržavati. Ovo vrelo otočko, zavnojevsko vrelo slobode i danas je čisto, bistro, jako iz njega. Crpimo današnju slobodu, današnju demokraciju,
današnje vrijednosti ljudskih prava, temeljnih sloboda, vrijednosti čuvanja prava nacionalnih manjina, vrijednosti vladavine prava. Zato je izbor zaista zavnojska Hrvatska. Poštovani sudionici Hrvatske antifašističke borbe, vama zahvaljujem u ime Hrvatskog sabora na vrijednostima koje ste nam ostavili u nasljeđe, da njima gradimo bolji i pravedniji svijet. S optimizmom u bolju budućnost Hrvatsku, svima prisutnima čestitam 70. obljetnicu prvog i 70. obljetnicu drugog zasjedanja ZAVNOH-a. Hvala vam.